Dobar dan, gameri, danas ću vam pokazati Medal of Honor Gameplay 4. Igra je cool, svako mi preporučuje, tako da je probajte igrati. Pogledajte sada ovo kada mu dođe sa leđa i kada ga udavi. Znači, ono, igru preporučujem svakome. I krećemo. Evo ja ću ovoga desnog, i ovoga, i ovoga. Tako da sam ja skinuo ovo. Šta bi se rekao, očistio. I evo ga, idemo dalje. Ovako je bolje, to sam skontao. I evo ga, idemo gore. Imamo ovog ovdje do troje. Imamo gore. Nažalost, ovo ne možemo da pogodimo. Idemo da pomognemo mom prijatelju. I idemo dalje. I sada ja moram gore. Nažalost, sa gotovo praznom puškom. Opa. To možemo i na ovaj način. Bombom, što bi se rekao. Bježimo. Moramo se povući.
I evo ga, moj prijatelj su uspjeli ovo da riješi. A kako ću se ja popeti, to ne znam. Ovo iskreno ne kontam. Aha. Napokon, evo ga, i ovaj dio smo riješili. I opalimo. Riješili smo i ovo. Idemo dalje. Idu od vas do vozila, vidite. I sad će da bude kill. I evo ga, ovaj dio smo riješili. Ovdje. Sada idemo na drugu stranu. Opa. Thank you.
ne? Sranje. Evo ga, riješili smo. Samo kada bi se još moj prijatelj ovdje pomjerio, bilo bi dosta bolje. I idemo ka gore. I evo ga, no, svu sreću nije nas ubio, spasi nas i naš prijatelj. Ovdje se moljamo šunjati. I to dobro se šunjati. Zato što se oni evo ovdje negdje. Vidite, sakrio se u tunelu. I idemo. Izvinjavam se zbog ovoga. Tek sada evo ovdje nastaju problemi. Opa, sorry.
Bolja je ova naša. I evo ga, oni su ubijeni, a mi smo preživjeli. Slaže mi kokotkice. Ako nas vide, bit će belaj. Nažalost, nešto sam zeznuo. To sam odmah primijetio. Idemo odmah vamo.